Ni oči ni novčanici nas ne varaju. Svake godine na obali i u srcu sezone cijene su sve veće. Kako bi ljeto zaista bio odmor, a ne dodatan pritisak, donosimo ideje kako da ono prođe što ugodnije i bezbolnije za naš novčanik. U medijima postoji nekoliko istraživanja koje pokazuju koliko Hrvati planiraju potrošiti na godišnjem odmoru. U jednom se procjenjuje o cifri od 1000 eura za 10-dnevno ljetovanje, ne računajući troškove smještaja. Velik je to raspon, ali i financijsko opterećenje za dio godine kada bismo se trebali odmoriti i riješiti nakupljenog stresa. Najveća stavka je svakako destinacija. Pod ljetovanjem gotovo bez iznimke podrazumijevamo odlazak na more, no godišnji odmor na obali usred sezone najskuplja je varijanta. Hrvatska primjerice ima brojna uređena riječna kupališta i jezera. Bilo da se odlučite na ljetovanje uz Koranu, Dravu, Dunav ili neko od jezera u Gorskom kotaru, Slavoniji ili Zagorju, možete očekivati značajno niže cijene smještaja od prosječnih cijena na hrvatskoj obali. Trošak smještaja možete smanjiti tako da pretražite neke od pouzdanih online platformi za najam smještaja. Mali iznajmljivači nude smještaj i u Facebook grupama gdje možete napisati točno kakav smještaj tražite, u kojem periodu i za koliko ljudi. Ako se odlučite na najam apartmana iz grupe na društvenim mrežama, kontaktirajte turističku zajednicu mjesta u kojem se apartman nalazi i provjerite podatke iznajmljivača. Idete li na odmor u mjesto do kojeg vozi vlak, to je ne samo povoljna opcija, već i za djecu krajnje zabavna. Djeca do 6 godina se u hrvatskim željeznicama voze besplatno, djeca do 12 godina uz 50% popusta. Postoje popusti i za umirovljenike, ali i obiteljska karta koja osigurava do 50% popusta za do 10 članova obitelji. Priprema obroka u vlastitom angažmanu sigurno je jedan od boljih načina kako uštediti novac na ljetovanju. Međutim, nije ni sve jedno gdje kupujemo namirnice. Kupovinu obavljajte u većim trgovačkim lancima koji su prisutni u cijeloj državi i imaju konzistentne cijene u svim svojim poslovnicama. Veće trgovine imaju i vlastite kvalitetne robne marke, pa ćete tako dobiti više za svoj novac. Veliki dio troška zasigurno je impulzivna kupovina. Piće uz more, sladoled na plaži, kukuruz u šetnji. Iako se ove stavke čine malima, pogledajmo koliko nas zaista koštaju. Cijena jedne kuglice sladoleda na obali danas iznosi između 2 do čak 4 eura, a pakiranje od 6 ovakvih sladoleda platit ćete 2 eura i 49 centi. Samo jedna kuglica sladoleda svaki dan u 10 dana godišnjeg odmora koštat će vas za 20 do 40 eura. 10 sladolednih korneta doći će vas 4 eura i 15 centi. To je gotovo 10 puta niža cijena. Isto vrijedi i za druge male luksuze. Kavu od 2,5 do 3 eura ili soka od 3,5 do 4,5 eura koje možete popiti u kafiću na obali, dok će vas na terasi vašeg smještaja ta ista kava doći tek nekoliko centi, a sok ispod eura. Još jedna stavka ljetovanja na kojoj ipak ne treba škrtariti je zaštita od sunca. Jedan od najbitnijih faktora pri izboru kreme je upravo faktor. SPF faktor 30 blokira preko 97% UVB zraka. Kožu nakon sunčanja nahranite dobrom brigom za kožu poslije izlaganja suncu, koja vam uz manje skupu kremu lakše stane u budžet. Mnoga mjesta tijekom ljeta imaju i različite festivale u kojima možete besplatno uživati, ali i besplatne aplikacije koje vam pomažu da se zabavite i izvučete maksimum iz svog posjeta. Svatko ima druge prioritete. Možda je kava uz plažu nešto čega se ne želite odreći ili je pak destinacija ta koja je presudna. I to je savršeno u redu. Probajte uklopiti barem dio ovih savjeta u vašu ljetnu rutinu i možete uštedjeti 100 ili više eura, što svakako nije mala cifra.